10 člana spasilačka ekipa koju je poslala kineska vlada je 25. veljače u 5 sata rano ujutro stigla na međunarodnu zračnu luku Auckland, Novi Zeland i odmah se uputila prema područjima pogođenim potresom. Članovi ekipe su rekli da su se dobro pripremili za spašavanje kad su dobili informaciju o potresu na Novi Zelandu i ubrzo krenuli nakon dobijanja obavijesti o odlasku. Iako je već prošlo zlatno doba za spašavanje, još će uložiti najveće napore zajedno sa spasiteljima Novog Zelanda i drugih zemalja spašavati život lokalnom stanovništvu. Prema izvješću, svi članovi kineske ekipe imaju bogato spasilačko iskustvo i puno puta su sudjelovali u međunarodnom spašavanju. Broj smrtno stradalih u novozelandskom zemljotresu povećao se na 113 osoba, potvrdile su vlasti u petak.